Dame i gospodo, dragi prijatelji, poštovani patriote, svi prisutni, sve vas lijepo salamim i pozdravljam i izražavam svoje zadovoljstvo što prisutim danas na ovom skupu i ovom događanju, ali više od toga osjećam obavezu da dadim svoj doprinos i da se odazovem ovoj prirodnoj reakciji građana Bosne i Hercegovine, ljudi, svih ljudi dobre volje koji Bosnu i Hercegovinu osjećaju kao svoju domovinu, prvu i jedinu kuću. A imajući ozbiljnu situaciju u kojoj se naša domovina zatekla ovih dana, smatram da od završetka agresije pa do danas Bosna i Hercegovina nije bila u većoj krizi, većoj opasnosti nego što je ova recentna, zapravo ova sada aktualna kriza. S tim u vezi, dakle, osjećam još veću obavezu i potrebu da budem dio ove ideje, ovog projekta i prirodne i prirodnog odgovora ljudi i građana, reakcije, koji su, dakle, zapravo uobličili u ovoj koaliciji, građanskoj koaliciji, koju su nazvali ili koju smo nazvali Stop podjeli Bosne i Hercegovine. Ova koalicija ima, koalicija građana, ima tri cilja, kako smo mogli čuti. Ja ću i ponoviti opet da ih dobro čujemo i naučimo i zapamtimo. Prvi cilj je da se zaustavi podjela Bosne i Hercegovine koja je evidentna. Drugi cilj je sačuvati suverenitet i cjelovitost Bosne i Hercegovine, pa i ustavno-pravni poredak, naravno. I treći cilj jeste spriječiti potencijalni novi genocid u Bosni i Hercegovini nad našim narodom. Ja hoću ovako ukazati, a već sam o tome pisao ranije u preporodu u jednoj kolumni, ali ponovit ću to ponovo jer mislim da to neke stvari zaboravljamo i trebamo stalno ponavljati. Svakom Bošnjaku Bosna i Hercegovina, svakom Bošnjaku, bez obzira gdje god on da živi i bez obzira koje državljanstvo da ima, neka se ne zavaravaju ovi što su uzeli 5 ili 10 državljanstva, da ih se ovo ne tiče. I te kako ih se tiče, i te kako je sve povezano i uvjetovano tom povezanošću, ali želim da kažem da je svakom Bošnjaku Bosna i Hercegovina uvjet njegove egzistencije, pa i esencije. Ali samo cjelovita Bosna i Hercegovina. Samo cjelovita Bosna i Hercegovina. I ova sad događanja, ove prijetnje koje dolaze i koje su se sručile na Bosnu i Hercegovinu, koje naravno uveliko vode o cjepljenju, o otkidanju Bosne i Hercegovine, za mene to izgleda kao Bošnjaka, osvješenog i budnog, slikovitog gledana, ovako to izgleda. Zapravo ja hoću da vas pitam, evo molim vas. Što mislite, je li moguć život čovjeku kojem odsijeku jedno uho, izvade jedno oko, odstrane jedno plućno krilo i jedan bubreg, amputiraju mu ruku iz ramena i nogu iz kuka. Što mislite, je li moguć život takvom čovjeku? Teoretski možda. Teoretski je možda sve moguće, ali praktično to je nemoguće. E takav bi bio život Bošnjaka ako bi se odcijepio, otkinuo bilo koji dio teritorije Bosne i Hercegovine. Zato ja odlučno, svjesno, hrabro, odvažno i glasno kažem ovdje zajedno s ovim ljudima stop podjeli Bosne i Hercegovine. Hvala vam.